Došli smo u Pisak 1.7. Nakon što smo se upoznali sa samim prostorom tijekom edukacije unazad 2 godine. Atmosfera na tim edukacijama je bila fenomenalna. Mi smo došli među ljude koji ne kukaju, koji potiču na nekako kreativno razmišljanje, koji pomažu jedni drugima, i kad se otvorila prilika da tu iznajmimo ured, preselili smo bez razmišljanja. Svi su pozitivni, svi su veseli, svi su onako kakvi bi trebali biti svi u Hrvatskoj gdje god dođemo. Tako da evo, to je naše savršeno iskustvo i sretni smo da smo stanari Piska i nadam se da ćemo ostati još dugo tu. Priča o poduzetničkom inkubatoru Pisak kreće od sisačke verzije Elon Muska, skromnog Darka Sertića koji 80-ih godina u Silicijskoj dolini pokreće Applied Ceramics, kompaniju za proizvodnju dijelova za poluvodičku, solarnu i nuklearnu industriju. Applied Ceramics je danas u Kaliforniji susjed tvornici električnih automobila Tesla i konkurencija Elon Musku na polju solarne industrije i baterija. Krizne 2008. godine gospodin Sertić otvara paralelni pogon Applied Ceramicsa u Sisku, obrazujući domaće radnike koji danas obrazuju Amerikance. Nešto kasnije otvara i vrhunsku kulinarsku školu Kulin, a odnedavno i kompaniju Sunceko za proizvodnju solarnih panela. Sve u Sisku, od kojeg su mnogi digli ruke. Naša priča počinje Sertićevom željom i vizijom da pomogne malim i srednjim poduzetnicima Siska pokretanjem poduzetničkog inkubatora Pisak 2014. godine. Pisak, koji danas nudi 2500 kvadrata prostora, izdigao se doslovno iz ruševina bivše željezare Sisak i predstavlja prekretnicu za gospodarstvo grada Siska i županije. Sada se nalazimo u zgradi koja je bila najveći institut za razvoj crne metalurgije u ovom dijelu Europe. Mi smo, evo ga, kao privatna kompanija od ideje do realizacije kroz period od 5 godina ovdje napravili prenamjenu te zgrade i unesli ovdje život. Mislim da pojedinac zajedno sa timom, sa dobrom idejom, može realizirati svoje snove. San poduzetničkog inkubatora u Sisku u meni živi 15 godina, još dok sam bila direktor lokalne razvojne agencije, ali evo ga, kroz privatni sektor mislim da smo napravili jedan neobični know-how, poznat u svijetu, ali ne poznat u tim okvirima u Republici Hrvatskoj, i zaista u ovom trenutku, nakon 5 godina, mogu reći da smo jedno malo svjetlo koje je možda rasvijetlilo ovu tamu, pogotovo poduzetnički dio. 2013. godine, kada je ideja ovdje unutar Applied Ceramicsa prezentirana vlasniku kompanije, gospodinu Matu Darku Sertiću, on je zaista prihvatio kao vizionar i argument ideje i dao nam je slobodu da izrealiziramo prvu fazu razvoja inkubatora. Prvu fazu od 16 ureda od cirka 800 kvadrata punili smo poduzetnicima 1-2 godine. Za usporedbu, druga faza razvoja, koja je 6,5 miliona kuna bespovratnih sredstava povučeno iz Europske unije, trajala je 2 godine adaptacija i opremanje, ali smo je popunili, u roku 2 mjeseca smo popunili 32 prostorno funkcionalne jedinice. Ja sam, znači, 2014. godine došla tu, evo sad će biti 5 godina, došla sam 15.10. u, znači, prostor koji je Pisak imao za nas poduzetnike početnike. Ovdje ne samo što sam ja dobila poslovni prostor, ja sam ovdje dobila nešto puno više. I tu se u nas, u Pisku, ulagalo u naš rast, poduzetnički rast. Ovaj poduzetnički inkubator Sisak nisu zidovi, kao što ni dom ne čine zidovi, nego zaista ljudi.
Tako i ovdje u poduzetničkom inkubatoru Sisak mi ne prodajemo prostor, nego doživljaj i osjećaj pripadnosti koji ovaj prostor daje poduzetnicima. Živimo ovdje u Pisku kao jedna velika poslovna obitelj. Mislimo da je to novo zapošljavanje, odlazak ljudi, iskorak u poduzetništvo, a ne u traženje posla, jedan veliki instrument za lokalni ekonomski razvoj ovoga grada. Ovu priliku želim naročito iskoristiti kao spomen jednog čovjeka, Božjeg čovjeka, Dražena Glavaša. Koliko je njegovo djelovanje, njegova riječ i njegovo djelovanje ostavilo zaista ne korijenje, nego je rodilo plod i rod ovdje u Sisku, u poduzetničkom inkubatoru Sisak. On je dao točno 2 minute, što je u meni za cijeli život ostalo što se mora reći. Dražen Glavaš je čovjek koji je davno, prije 15 godina, u meni prepoznao lidera. Zahvaljujući Draženu, Draženovim riječima, Draženovim djelima, sada u Pisku žive poduzetnici koji bez problema usvojena znanja prenose dalje, odnosno prezentiraju se, tako da je Dražen u svima nama živi ovdje u Pisku. Kada vas Bog vodi, Bog vas savršeno vodi. Nemojte strahovati, brinuti se. Prepustite se u njegove ruke s povjerenjem, kako u privatnom, tako i u poslovnom životu. U svoj našoj nesavršenosti, vjerujte mi, Bog će vas savršeno provesti kroz vaš život, kroz vaše izazove i probleme.